Što je biopsija prostate? Biopsija prostate je dijagnostički postupak kojim se utvrđuje imali muškarac rak prostate. Prostata je žljezda koju imaju samo muškarci. Oblikovan poput oraha i prilično malen, posao ove žljezde je proizvesti tekućinu koja je važna za kretanje i hranjanje sperme. Prostata se nalazi ispod muškog mjehura ali ispred njegovog rektuma. Igla se koristi za izvođenje biopsije prostate, koja se također naziva biopsija jezgrene igle. Ovu iglu koristi posebna vrsta liječnika koji se zove urolog. On ili ona je specijalizirana za rad s muškim reproduktivnim organima kao i onima koji su uključeni u mokrenje. Biopsija prostate obično nije prvi test koji se provodi u diagnosticiranju raka, prostate. Neki od testova koji se koriste prije ovog postupka uključuju digitalno rektalni pregled i test antigena specifičan za prostatu, što je vrsta krvnog testa. Ako rezultati ovih testova pokažu mogućnost raka prostate, urolog može predložiti biopsiju prostate kao sljedeći korak. Biopsije prostate su potencijalno spašavajuće jer mogu dopustiti liječnicima da otkriju kancerogene stanice i obavljaju liječenje prije nego što rak postane dovoljno napredan da uzme život. Međutim, oni nisu bez rizika, kao što su oni povezani s infekcijom. Zapravo, infekcija, iako još uvijek rijetka komplikacija, smatra se najčešćim rizikom za ovu vrstu biopsije. Kada se infekcija razvije, ona obično utječe na urinarni trakt, ili se može uključiti u samu prostatu. Obično se ove infekcije mogu uspješno liječiti antibioticima. Krvarenje je još jedna komplikacija koja se može razviti nakon biopsije prostate. Na primjer, muškarac može krvariti u području u kojem je biopsija izvedena. Neki muškarci također mogu primijetiti krv u spermi nakon zahvata. Krv u sjemenu nakon biopsije ne smatra se štetnom, iako može trajati nekoliko tjedana. Muškarci bi trebali izbjegavati lijekove za razrijeđivanje krvi nakon ove vrste biopsije, osim ako njihovi liječnici nisu odobrili njihovo korištenje. Neki muškarci mogu imati problema s mokrenjem nakon ove vrste zahvata. Međutim, taj je učinak obično samo privremen. U nekim rijetkim slučajevima liječnik će morati umetnuti kateter kako bi se čovjek ispraznio. Nakon biopsije prostate, liječnik će pregledati uzorke biopsije kako bi provjerio rak i druge abnormalnosti. Ako liječnik pronađe rak, potrebna je daljnja procjena kako bi se odredila vjerojatna stopa rasta i razvile mogućnosti liječenja.